Godine su iza njih, ali i u trećoj životnoj dobi drže do pjesme. Ona im je u srcu, kao što kaže i umirovljenička himna koju redovito izvode na svečanostima, poput ove u povodu 75. godišnjice osnutka Osječkog ogranka Matice umirovljenika. Iza Osječke matice umirovljenika duga je povijest, osnovana je 15. kolovoza 1946. godine, a danas okuplja oko 1000 članova. Matica ima na području Osječko-baranjske županije 24 udruge, u gradu ima 14. To je udruga od 1.350.000 umirovljenika, 30% su članovi matice, imamo i veliki broj potencijalnih članova. Matica kontinuirano radi punih 75 godina. Matica je nestranačka, neprofitna, socijalno-humanitarna udruga. Osnovni joj je zadatak briga o umirovljenicima. Osječki ogranak ove godine dobio i nove prostore, a radi i na novim projektima. Dobili smo 1.859.000 kuna, na to smo ponosni što je to Matica ishodila, jer ovdje imamo veliku mogućnost našim članovima pružiti ono što mi kao članarine ne možemo. Potpora stiže i od grada Osijeka i županije, a izvrsnu suradnju ima i s Crvenim križom, rečeno je na svečanosti. Programi Gradskog društva Crvenog križa sve su više usmjereni na osobe starije životne dobi, s obzirom da i je sve veća potreba, ljudi su nažalost i sami, nemaju dovoljan odgovor sustava kako im pomoći, tako da evo, zahvaljujući Matici umirovljenika grada Osijeka, moram reći da zapravo sve više radimo programe i za starije, ali i sa starijima. Ja bih zaista zahvalio evo, svim članovima Matice, uistinu rade veliki važan posao pomažući svim umirovljenicima u gradu Osijeku, jer podsjetit ću, evo, samo Matica umirovljenika grada Osijeka broji oko 1000 aktivnih članova, dakle, koji se okupljaju, rade i ono što je najvažnije, pomažu jedni drugima. Ono što bih istaknula, da Osječko-baranjska županija je svjesna činjenice da imamo sve veći broj stanovništva treće životne dobi. Samim time imamo i tendenciju uključivanja u što učinkovitiju kvalitetu života osoba treće životne dobi. To nastojimo na neki način integrirati kroz naše domove za starije i nemoćne kojima smo osnivač, ali i kroz projekt Zaželi koji smo provodili na području naše županije. Današnji umirovljenici suočeni su s brojnim problemima, od niskih mirovina i siromaštva do samoće, ali duhom nisu klonuli. Ako itko zna dobro se zabaviti i napraviti dobro raspoloženje, onda su to upravo umirovljenici, od kojih nove generacije mogu samo učiti.